video performance od Slavena Tolja, koji se desio u Beču već prošli mjesec, i Ana Opalić i Selma Hafizović. To su tri umjetnika iz Dubrovnika koje su jako aktivne ne samo na hrvatskoj sceni, nego i svijetu. I to je bio ono, glavna tema ove izložbe i prva skupna izložba u Dubrovnik Contemporary. Ana nam nudi dvije fotografije iz serije Izmišljeni sadržaj. To su kao fotografije gdje viewer smišlja svoju priču, a Selma Hafizović nam nudi dvije slike koje su već prikazane u New Yorku u zajedničkoj izložbi u V&A galeriji. On ispadne da je instalacija, u stvari da je ambijent, onako, a u stvari se radi o dokumentaciji jednog performansa koji se radio nedavno u Beču, ali u ovom ambijentu frizerskog salona stvarno izgleda kao ambijent, u stvari, kao da nije samo, jer je i poprima malo drugačije konotacije od onoga što je izvorno taj rad znači u kontekstu jedne druge izložbe. I ne znam, meni je baš drago da je Selma ovo ovako napravila, onako mislim da ono, Dubrovniku baš nedostaju ovako nekonvencionalne događanja i ovako miksanje ovih profanih prostora sa tim kao prostorima kulture, jer ovo je sve drugo postalo predosadno.